Klinika za neurologiju KBC-a Rijeka priznata je kao centar izvrsnosti u zbrinjavanju moždanih udara i to temeljem Europskog registra, što ju je smjestilo unutar 200 renomiranih bolnica diljem Europe. Jedan od glavnih uzroka ovakvih rezultata je uvođenje inovativne metode koja je obilježena na simpoziju u Rijeci. Pa ovim simpozijom obilježavamo 5 godina od mehaničke trombektomije, velikog iskoraka u liječenju moždanog udara, puno boljih rezultata nego što su prije bili, s čim pokrijemo našu i okolne dvije regije i što smo dobili dijamantnu nagradu Europske udruge za moždani udar u prevenciji, liječenju i ishodima liječenja moždanim udarom. To je veliko međunarodno priznanje za kvalitetu liječenja, a to znači za kvalitetu rezultata, zapravo za zdravlje i dobrobit naših pacijenata. Moždani udar jedan je od vodećih uzroka smrtnosti i invaliditeta, a mehaničkom trombektomijom postignut je veliki napredak u liječenju posljedica. Revolucija je i u liječenju moždanog udara uvođenje ove metode, nemjerljivi iskorak za smanjenje umiranja od ove teške bolesti, ali i za smanjenje invaliditeta, uz napomenu da postoje velike razlike između srca, koje ipak mišić izdržljivije je, i mozga koje osjetljivi organ. Na primjeru brojki iz Primorsko-goranske županije, predstojnica klinike za neurologiju pokazala je uspješnost ovakve metode. Pa godišnje imamo oko 600, od toga 70-80% nakon intervencije bude samostalno pokretno. Uvijek je prije bilo 1/3 umre, 1/3 je ovisno o nekom, 1/3 je samostalno pokretna. Sad su nam se promijenile brojke otkako imamo mehaničku trombektomiju i puno više koristimo trombolize. Zahvalio je ravnatelj KBC-a Rijeka i svima na terenu, jer ova metoda obuhvaća i Istarsku i Ličko-senjsku županiju. 5 godina, puno spašenih života, puno spašenih vitalnosti, puno zdravlja i zdravih dana u sreći, u punoj zapravo snazi. Iza toga, iza ovih 5 godina napornog rada, ja kao ravnatelj sam jako ponosan, znam što to znači i nekako danas se osjećamo posebno sretno i radosno. Idemo dalje, nastavljamo uvoditi nove metode. Kako bi rezultati bili što bolji, odnosno posljedice moždanog udara bile sve manje, potrebno je što brže djelovati. Zahvaljujući medijima ljudi dođu na vrijeme, pacijenti znaju da je vrijeme mozak i da treba doći unutar 4,5 sata za trombolizu i 6 sati za mehaničku trombektomiju. Kod jednog i kod drugog važno je što ranije doći liječniku kako bi se što više tkiva, što više organa sačuvalo, ali koliko je gotovo važno kod srca, toliko je važnije kod mozga. Na simpoziju su svoja predavanja održali eminentni stručnjaci iz područja neurologije, a osim domaćina iz KBC-a Rijeka sudjelovali su i stručnjaci iz Zagreba, Pule i Gospića.